vodi profesor dr. Slavko Krajcar, dekan fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Slavko Krajcar. Članovi povjerenstva za promociju danas su doktorica Mirta Baranović, docentica doktorica Mirta Baranović, kao promotor i član povjerenstva profesor Nedeljko Perić. Dragi kandidati, roditelji, rodbina i prijatelji naših kandidata. Posebno mi je drago da vas u ime Fakulteta elektrotehnike i računarstva, mojih kolega promotora, vaših profesora i mene osobno mogu pozdraviti na ovoj današnjoj svečanosti. Dragi naši kandidati, primit ćete danas diplomu kao završni formalni znak vaše stručne kvalificiranosti za obavljanje struke koje ste odabrali prije više od 4 godine upisavši naš fakultet. Svi vi, vaši roditelji, rodbina i prijatelji, znaju da put ovog čina nije bio nimalo lak. Morali ste savladati mnoga temeljna znanja na osnovnom dijelu studija, proširiti ih usmjeravajući u završnom dijelu, te steći i mnoge vještine. Morali ste položiti više od 45 ispita te uraditi i obraniti diplomski rad kao zadnji dokaz vaše sposobnosti samostalnog rada. Odabrali ste struku i poziv inženjera iz područja tehničke znanosti polje elektrotehnika i računarstva. Odabrali ste struku koja zauzima iznimno značajno mjesto u mnoštvu tehničkih, tehnoloških pa i društvenih promjena u svijetu. Odabrali ste struku koja ima snažan utjecaj na skoro sve grane gospodarstva, kao i ostale ljudske djelatnosti. Tehnologije kojima se mi danas bavimo stoga i nazivaju počesto prodornim generičkim tehnologijama. Izborom ste prihvatili veliki izazov, ali i ljepotu naše profesije. To je vaša velika obveza također i za budućnost. Znanje koje ste do danas stekli samo je prvi startni korak u vašoj životu. Vjerujte, drage kolegice i kolege, naučili smo vas samo učiti, što vas i razlikuje od drugih i čini vas intelektualcima. Ono što morate znati jest da se od diplomiranih inženjera očekuje da održe tehnološku kompetentnost, na primjer trajno usvajanje novih znanja, da imaju sposobnost prilagođavanja, na primjer povezano sa područjima primjene, da imaju radni entuzijazam i poduzimaju inicijative, da imaju osjećaj stručne odgovornosti uvažavajući humanističke, gospodarske i pravne norme, te da imaju komunikativnost jer je današnji rad, drage kolegice i kolege, nezamisliv bez multidisciplinarnog rada. Mi, djelatnici i zaposlenici fakulteta, sretni smo i zadovoljni što današnjim danom dobivamo nove kolege u struci koji će preuzeti odgovornu ulogu u razvoju naše grada i domovine. Vaš današnji uspjeh dokaz je da to možete, vaša vam budućnost pruža izazov, a vaše će zadovoljstvo pritom biti i naše zadovoljstvo. Vi, dragi roditelji, rodbina i prijatelji naših kandidata, vjerujem da ste danas ispunjeni zadovoljstvom, ponosom na svoju djecu i prijatelje. Vaša je potpora njima zasigurno puno značila, pa je njihov uspjeh i vaš uspjeh, a time naš zajednički uspjeh. Jedno veliko hvala. Današnji čin diplomiranja ne bi smio biti i rastanak našeg fakulteta, rekao bi i vašeg fakulteta. Postoje mnogi putevi suradnje. Neki će od vas nastaviti školovanje na našim poslijediplomskim studijama za stjecanje magistra ili doktora znanosti. Neki će htjeti samo usavršavanje u poslijediplomskim stručnim studijama, a neki će prepoznajući otvorenost fakulteta za suradnju s njim jednostavno stručno surađivati na ravnopravnoj razini. Stoga današnji dan ne smatramo oproštajem niti rastankom s fakultetom, već samo promjenom oblika suradnje. Dragi kolege, vjerujte, vrata su vašeg fakulteta uvijek otvorena, ne samo automatski.
Još jednom, svima vama hvala i želim vam mnogo osobne sreće i mnogo uspjeha u životu. Činjenica pruža. Dragi roditelji, hvala vam jer ste nas voljeli kada je trebalo, tjerali kada je trebalo, a i plaćali sitne studentske troškove kada je trebalo. Dragi profesori, sada vam možemo zahvaliti na vašoj zahtjevnosti, autoritativnosti i dosljednosti koje su od nas napravile sposobne stručnjake, ponekad i bez naše pune suradnje. Hvala vam za ljubav prema struci koju osjećamo. Dragi kolege, rođaci, prijatelji, hvala vam jer ste neuspjeh liječili ljubaznošću, a uspjeh je uvijek veselo i bučno proslavljali. Potrudit ćemo se da budemo ljudi i stručnjaci kojima ćete se ponositi. Završili smo propisane nauke, pa vas molim u ime svojih kolega i u svoje ime da nam izdate diplome Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Inspirativni govor samo potvrđuje činjenicu koju sam izrekao u mom prethodnom govoru. Dakle, vidite, to je to samo jedan primjer intelektualca. Dakle, ja vjerujem meni malo, a vjerujem vama kao prijateljima i rodbini, sigurno je barem mala suzica bolje. No prije nego vam uručimo diplome s pečatom našeg fakulteta, položit ćete svečanu prisegu našeg fakulteta i Zagrebačkom sveučilištu tekstom Fakultati elektrotehnice et rei computatore et universiteti universitati studiorum Zagrebiensium. Domine et domini candidati. Omnes disciplinas absolvistis, nec non omnia examina superavistis, quae curriculo studiorum in facultatorie universitati studiorum Zagrebiensis prescripta sunt. Quibus rebus omnes conditiones consecuti estis, ut vos ingeniarios electrotechnice volerei computatorie, diplomate probatos renunciaremus, et diplomata vobis in manus traderemus. Sed prius, facultati nostre et universitati studiorum Zagrebiensis conderitis. Primum, vos immunere vestro, in quo scientiae et doctrine semper favebitis, omnes vires saluti et incremento patrie nostre pulchre atque care profusuros. Deinde, hanc facultatem semper in honore habituros ac rationibus scientiae et doctrine et etice, quas traditas hec facultas colit fidem servaturos. Postremo, immunere vestro, exercendo semper operam navaturas, ut doctrinam in hac facultate consecutam escolatis, et augeatis ad futurum progressum, nec non ad meliorem, et pulchriorem, et feliciorem vitam populi nostri. Nomine facultatis elektrotehnice et rei computatorie universitati studiorum Zagrebiensis s conzionem vostrem utitulem. Oh.
ime, fakulteta elektrotehnike i računarstva, proglašavam vas diplomiranim inženjerima elektrotehnike i podijeljujem vam stručni naslov diplomirani inženjer, čime dobivate sva prava koje taj naslov nosi. U ime svih daj. Nas izričem vam zahvalnost. U potvrdu tog svečanog čina predajem vam diplome s pečatom fakulteta, pa molim člana povjerenstva da proziva pristupnike. Goran Alempijević. Veselin Ančić. Goran Bajalica. Velimir Majzec. Darko Barišić. Daniel Boras. Bračko. Stjepan Prbot. Leopold Brčić. Ante Bronić. Ivan Ćosić. Hrvoje Divić. Tomislav Dominiković. Žigaš. Nenad Horvat. Tomislav Hrvojić. Josipović. Krešimir Kanji. Danko Kozar. Bojana Nikolić.
očiju. Petar Stanković. Što ste uveličali ovu svečanost i naravno u prigodne dane, dozvolite da u svoje osobno ime, u ime mojih kolega, svih profesora i zaposlenika ovog fakulteta, zaželim čestit Božić i sretnu novu godinu i mnogo uspjeha.